U Sarajevu je danas održana vanredna sjednica Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na kojoj je usvojen rebalans ovogodišnjeg federalnog budžeta. Željko Mantić. Federalni proračun danas je veći za 116 milijuna maraka. Nakon što je jučer dobio zeleno svjetlo zastupničkog, rebalans je danas dobio konačnu potvrdu Federalnog doma naroda, te novi proračun iznosi 1.863 milijuna maraka. Rebalans je jedan od bitnih uvjeta za četvrtu tranšu federaciji na osnovu stand-by aranžmana koji je Bosna i Hercegovina postigla s Međunarodnim monetarnim fondom. Sutra se treba potpisati ukaz, objaviti se sutra rebalansirani proračun, dostavit će MMF-u na razmatranje i onda smo sigurni da će 27.9. MMF razmatrati ovo i da ćemo dobiti zeleno svjetlo jer nismo stupali ni u čemu od onog što smo dogovorili i nakon toga će slijediti uplata prve tranše i onda svi zajedno čekamo drugi pregled. Ja sam danas sa govornice zamolio sve kantonalne vlade da se uozbilje i da jednostavno rade rebalanse na način i po metodologija. Ministarstvo financija je dalo sve naputke, instrukcije i da onda dođemo i taj uspješan pregled tako da možemo izvršiti transfer i tamo gdje se iskaže deficit. Pošto Bosansko-Podrinjski, Posavski pa i Limanski kanton nisu više u stanju ni sklapati kreditne aranžmane, njima su vladinim rebalansom predviđeni grant transferi iz federalnog proračuna jer jedino tako mogu postići održivost, dodaje Bevanda. Uporedo s rebalansom, izaslanici su odobrili i izmjene zakona o izvršenju federalnog proračuna. Za Infotop, Željko Mandić.